Istraživački projekt EU Circle, u kojem sudjeluje Državni hidrometeorološki zavod Hrvatske, bavi se problemom rada kritične infrastrukture u ekstremnim vremenskim uvjetima i prilagodbom klimatskim promjenama koje nas očekuju u budućnosti. Poteškoće ili prekidi u radu kritične infrastrukture zbog kvara ili ljudske pogreške najčešće ne primjećujemo jer su operateri sustava na njih spremni. No, kada na nju utječu vremenske neprilike, prekidi u radu su mnogo duži i ozbiljno narušavaju funkcioniranje društva. Istraživački projekt EU Circle bavi se upravo jačanjem infrastrukture u odnosu na klimatske promjene. Vidimo i sada, pogotovo evo i ovog ljeta i ova godina je zaista prepuna tih vremenskih ekstrema i hidroloških ekstrema, od šumskih požara pa toplinskih valova, ali isto tako sada i obilnih kiša koje su nanijele ogromne štete i na cestovnoj infrastrukturi i svemu ostalom, što sve ukazuje na to da cilj jednog takvog projekta je doći do korisnih informacija, jedne platforme da bi se ta kritička infrastruktura prilagodila svemu onom i vremenskim ekstremima i klimatskim promjenama koje nas očekuju u budućnosti. Platforma se sastoji od tri osnovna segmenta. To je klimatski segment, zatim procjena rizika i procjena otpornosti koja uključuje i model adaptacije na buduće klimatske promjene. Sva ta tri modela su objedinjena u softver, CIRP, kroz koji će krajnji korisnici moći procijeniti i napraviti planove svoje prilagodbe na klimatske promjene. Prva interesna skupina su žurne službe koje reagiraju u slučaju nekakvih nepovoljnih događaja koje utječu na kritičnu infrastrukturu. Potom na sigurnosne koordinatore. Sigurnosni koordinatori, to je funkcija koja je određena zakonom o kritičnim infrastrukturama. To su zapravo osobe koje služe kao poveznica, odnosno kontakt između operatora, odnosno upravitelja kritičnih infrastruktura i u konačnici državnih tijela koje su zadužene za određene sektore kritičnih infrastruktura. Ono čemu bi trebao ovaj projekt i rezultati projekta doprinijeti, to je da uvaže ekstreme koji su sve jači, sve učestaliji, i uvaže ih u različite norme, prilagodbe, što građevinske norme, što norme za prilagodbu infrastrukture na takve nove ekstreme koji nam se javljaju, a koji će se sve češće i sve žešće javljati i u budućnosti. Izabrano je pet posebnih slučajeva. Jedan je vezan uz suše, šumske požare i s njima povezane štete na infrastrukturu, posebno na prometnu i električnu mrežu. A druga četiri slučaja su vezani uz poplave. I te poplave mogu biti različitog uzroka. Mogu biti zbog olujnih ili plimnih valova, mogu biti zbog velikih količina oborine u gradovima, pa izazivaju probleme kakve smo vidjeli ovo ljeto u Zadru sa kanalizacijom, sa vodoopskrbom. Mogu biti poplave izazvane zbog iznenadnog i velikog, odnosno naglog topljenja snijega. Do danas je završen klimatski model, razvijanje model rizika. Još je ostalo nešto malo što se tiče te međusobne povezanosti. I završen je u potpunosti model otpornosti. Sad se radi na povezivanju tih modela i integraciju u softver. Taj sustav zapravo ne bi pomogao na način u tokom reagiranja, već bi taj sustav pomogao da se mi zapravo pripremimo kako, ukoliko do te situacije dođe, odnosno nepovoljnog utjecaja, u ovom slučaju prirodnog, no ovaj projekt proučava klimatski utjecaj na kritičnu infrastrukturu, tada bi zapravo bili svjesni kako podići otpornost sustava, odnosno kako eventualnu štetu što bolje prihvatiti. Svakako bi zajednica trebala imati veliku korist od toga, jer prevencija je velika
stvar, ukoliko se radi na njoj na pravilan i pravovremen način, može se smanjiti sigurno značajno sredstva. A ono što je još važnije, da društvo ne osjeti taj nedostatak električne energije, nedostatak nekih drugih energenata ili bilo čega drugo što je uključeno u područje kritične infrastrukture u Republici Hrvatskoj i Europi.